Od rušenja stare kuće u Idrijskoj 53 u Zagrebačkoj Dubravi prošlo je 6 mjeseci. Danas na tom mjestu stoji buduća rezidencija obitelji Jelušić. Na niskoenergetsku kuću čiji napredak gradnje pratimo posljednjih mjeseci postavljena je stolarija, pa se većina radova sada odvija unutar kuće. Kada se teren potpuno osuši, završit će se s grubim radovima oko kuće. Za postavljanje fasade izvođaču radova je potrebno nekoliko stabilnih, suhih i toplijih dana. Jelušići su sačuvali dio građevnog materijala stare kuće koju su rušili kako bi ga ponovno iskoristili. Želja je dakako bila spasiti dio materijala od odvažanja na odlagališta otpada. Stari građevinski materijal služit će i kao podsjetnik na staru kuću, na čijem je mjestu izgrađena nova niskoenergetska kuća. Kako će se dio stare kuće uklopiti u novu, pogledajte u nastavku. Kad smo rastavljali staru kuću, onda smo pazili da se više materijala pazi, da se pravilno odlaže, recimo stara stakla na pravo mjesto, stare prozore i nekakve drvene dijelove smo dali za daljnju reciklažu, znači ili za ugradnju daljnju ili da se upotrijebi kao gorivo. Sačuvali smo jedna vrata stara koja nam se sviđaju, recimo za vrata šupe, njih ćemo obnoviti i prefarbati i meni su takvi elementi, kombinacija novog i starog baš super u dizajnu interijera i eksterijera. Za velike promjene potrebno je puno vremena, zato valja početi s manjima. Dobar primjer je obitelj Jelušić. Mi smo uspjeli spasiti oko 10 kubika stare cigle iz stare kuće i mi ćemo iskoristiti, osim za ostavu, špajzu, smočnicu, kako već, za zidanje vanjskog kamina. Iskoristit ćemo je vjerojatno za ovako neke detalje oko eksterijera i možda za još negdje neki detalji interijera. Dio sačuvanog materijala stare kuće imat će ujedno funkcionalnu i dekorativnu ulogu. Takvi detalji odražavaju individualnost investitora, a prostoru dodaju poseban šarm i toplinu. Od stare kuće mi je najvažnije bilo da se sačuvaju cigle, zato što su stare cigle nešto posebno u uređenju interijera i baš ih volim. Ovo je naša buduća smočnica, da ne kažem špajza. Ona će izvana ostati ovako samo napravljena od cigli, iznutra ćemo još bukati da bude lakše za održavanje, ali u sred dnevnog boravka, u sred prostora će davati nekakvu toplinu, kakvu stara cigla ima. Upravo radi rustikalnog šarma koji unosi u moderan prostor, stara i dobro očuvana cigla na tržištu čak postiže višu cijenu od nove i obične cigle. Zato ne propustite sačuvati staru ciglu pod uvjetom da nije tretirana štetnim kemikalijama. Ostalo što smo još sačuvali od stare kuće su grede. Njih bi bilo stvarno šteta baciti ili zapaliti, položiti za drva, a od njih ćemo napraviti nekakve elemente eksterijera. Renata i Marko još uvijek se nisu dogovorili na koji način će iskoristiti drvene grede od stare kuće. Pregovori i dalje traju. Ne znamo šta ćemo s njima, da ti znaš. Pa gore, možda gore na krov, možda za dio namještaja. Da, stare grede možda će imati primjenu kod nekih konstrukcija budućeg namještaja, osobito za poziciju krova, ali to naravno mora se dogovoriti sa suprugom da bude po mom, tako da nadam se da ćemo se uspjeti tako dogovoriti. Ja ću uređivati dvorište, on će uređivati svoju terasu. Nekakva podjela mora biti. To uključuje i košenje trave jedno tjedno. Tako da. Ne, čekaj, ponovo ćemo se dogovoriti. Snimljeno je, žao mi je. Najčešći materijal u građevinarstvu su beton, drvo, crijep, asfalt, metal i karton. Iako imaju veliki potencijal i mogu se relativno lako reciklirati, u ovom trenutku 70 do 95% tog materijala završava na otpadu. Svijest o važnosti recikliranja polako raste, no još uvijek je glavno pitanje isplativosti. Veliku ulogu pritom imaju državni poticaji koji osiguravaju financijski, a ne samo ekološki benefit.
No još važniju ulogu ima edukacija pojedinaca o problemima s kojima bismo se mogli suočiti u budućnosti, kao što je onečišćenje voda i tla, loša kvaliteta zraka, uništenje staništa mnogih biljnih i životinjskih vrsta. Prve korake uzimaju polaznici edukacijskog programa u organizaciji Savjeta za zelenu gradnju. O važnosti razvoja strategije održivosti govorio je jedan od predavača programa, Luka Volpi. I think it's really very important for professionals to develop and to integrate all the aspects of sustainability into their daily professional activities, because this is what we actually need. We need an education that already takes into account all these aspects, because right now we are having students that come out from the university without having touched these themes. So they come out and they're professionally old in a certain way. So this is very important. Education is very important. And then we also need very much all the agents of the building sector to work together in order to have an integrated design from the beginning to the end. A kakva je situacija na terenu? I think we are improving quite fast in everything which has to do with the energy use when a building is already built. So we have more efficient light bulbs and heating and cooling systems, so we're reducing the energy use there. But still we have a high amount of energy, of embodied energy in the building materials. And there we still have to do very much, because in regulation we don't have almost anything yet. U situaciju na domaćem terenu možda je upućeniji Sandro Vlačić iz tvrtke Holcim. Holcim ulaže velike napore u promicanje važnosti recikliranja građevinskog otpada. Kako bismo sustigli Europu po pitanju recikliranja ili prenamjene građevinskog otpada, bit će potrebno uložiti puno više. Smjernica, odnosno direktiva Europske unije, kojih je potpisnik i Hrvatska, koja kaže da do 2020. godine 70% građevinskog otpada mora biti reciklirano i vraćeno u ponovnu upotrebu. Kad danas uspoređujemo nekakve podatke, vidimo da u zemljama članicama Europske unije neke zemlje čak recikliraju više od 80% takvog materijala, dok prosjek nekakav Europske unije je 60%. Neki podaci kazuju da Hrvatska trenutno recikliramo otprilike 7%. I to je jedan podatak koji kaže da imamo stvarno jako puno stvari za promijeniti, implementirati, ali isto tako možemo to i promatrati kao jedan veliki potencijal u smanjenju utjecaja na okoliš i pokretanju, ajmo reći, novog poslovnog modela i nove industrije koja može koristiti reciklirani otpad. Moramo biti svjesni da neke europske zemlje imaju veći postotak korištenja recikliranog građevinskog materijala jer imaju bolje poticaje, ali i strože zakone. Po pitanju neadekvatnog odlaganja otpada u Hrvatskoj još ne postoje strogi zakoni koji bi takve postupke spriječili. No u bliskoj budućnosti ta će se slika nužno promijeniti. Mi smo potpisnici toga, znači mi moramo to ostvariti, prihvatili smo. Ali na nama je sad da smislimo vrste poticaja, na koji način da nekome ko ruši svoj objekt bude prihvatljivije odvesti i reciklirati određenu vrstu materijala nego je odložiti na odlagalište. Recimo, to je jedna od načina kako se potiču te stvari. Kao i inače, svaka promjena najprije mora započeti u vlastitom dvorištu.